Na blagdan obraćenja Svetog Pavla svečano je bilo na splitskim Pujankama. Župa Svetog Pavla proslavila je svog nebeskog zaštitnika. Ali onoga časa kad ga je oborilo svjetlo i kad je pao sa konja, onda su pali ti njegovi svjetonazori, njegov fanatizam i njegovo mnažnjaštvo i sve ono što ga je dakle činilo da progoni kršćane, da progoni crkvu. I što mi je kroz poslanice njegove veoma drago, bitno, jednostavno Pavao želi poput Krista, a to jest zadaća i svakoga vjernika kršćana, a posebno apostola i svećenika, spasiti ljude, spasiti dušu, spasenje. Vjernici su se nekoliko dana duhovno pripremali za ovu proslavu, a na sam blagdan središnju svetu misu predstavio je don Mladen Parlov. Hrvamo se možda sa svojim nedostacima, svojim slabostima. Hrvamo se možda u obitelji, poremećeni odnosi, možda sam i ja uzrok toga svojom naglošću, svojom ohološću, možda i svojom slabošću. Možda volim popit, pa mizeti psovka, pa narušeni odnosi, pa ovako, pa nako. Dragi Bog poručuje Pavao, njegov život poručuje, ne okreće leđa od nas, nego baš tada pruža snaga, se u slabosti savršuje. Dovoljno je s naše strune, poručuje Pavao svojim životom, pružiti ruku, Gospodinu je već tu. Jedino možemo njegovom ljubavlju, njegovom snagom, možemo pobijediti ono što nas lomi, što nas ništi. To Pavao poručuje. U svojoj homiliji don Mladen je istaknuo kako je u Pavlovim poslanicama najvažnija spoznaja da je Bog dobri otac nebeski, koji šalje svog sina da nas primi kao svoju ljubljenu djecu, a Duha Svetoga izljeva u naša srca. I što Pavao poručuje? Otprilike ovo. Jao, koliko vas Bog ljubi. Jao, koliko vas Bog ljubi. Zaplačite od ganuća koliko vas Bog ljubi. Dopustite Bogu da vas ljubi. Nemojte zatvarati srce. Nemojte okrećati glavu od njega. Nemojte leđa Bogu okrećati. Jer što god vaše srce žudi, a svi žudimo za nečim, ako ne za sigurnošću, ono za priznanjem, za uspjehom, za novcima, za eurima, za ovim, za njim, ali najdublji sadržaj naše srca je žudnja za cjelovitošću, za puninom. A tu puninu Bog nudi u svome Sinu Isusu Kristu, koji želi ući u naše živote te ih preobraziti. Za obraćanje nikada nije kasno, poručuju i župljani ove župe. Isus je taj koji nas čeka do kraja. Kad kažemo obraćanje, ne mislimo samo na nevjernike. Mi smo vjernici dužni svaki dan biti bolji, svaki dan pomoć svjedočiti svoju vjeru, ne samo u obitelji, među svojim kolegama, u svojoj župnoj zajednici. I ti, braćo i sestre koji me sada gledate, znajte da nikad niste na dnu, da se ne možete obratiti jer Isus vas čeka, vi ste ljubljeno biće. Župa Svetog Pavla na Pujankama u Splitu broji oko 10.000 duša. Mnogi su se posljednjih godina odselili, no vjeronauk za mlade se redovito održava. Aktivne su i molitvene zajednice, a tu je i župni zbor koji će do godine proslaviti 30. obljetnicu postojanja. Prošlo je kroz njega, ja mislim, više od 100 pjevača, ali neki nisu zadržali. Možda ima jedno desetak stalni koji su od prvoga dana. S Božju pomoć i blagoslov Svetoga Pavla mi se držimo. Evo, ja sam prošao već 70 godina, ima tu ljudi ostariji od mene koji pjevaju dalje u zboru. Ima ljudima, nažalost, i dosta pokojni koji su pjevali kroz ovih 30 godina. Ali malo se pomalo pomlađujemo, sad smo imali smo recimo 11-12 muških, bili smo spali na vrlo malo muških članova, pa smo se sad dosta obnovili sa mladim. Mnogi mladi služe na misi kao ministranti. Biti okupljen oko Kristova oltara za njih je posebna milost. Imamo ministranski susret svake subote i stvarno se dobro osjećam u ovoj crkvi i pomažem crkvi. Uvijek sudjelujem, skoro svaki dan dolazim na misu, ministriran. I volim slaviti Boga. Koliko vas ministranata ima tu? Pa otprilike na jednoj nas misli bude 20, a ako brojimo cijelu nedjelju, bude nas otprilike oko 50-60. Zašto je dobro biti ministrant? Zašto kao volimo pomagati, znači uvijek ćemo naučiti dobro u crkvi, uvijek ćemo pomoći kome treba. Bliže smo Kristu u biti. A primjer Svetog Pavla upravo nas potiče da svi budemo bliže Kristu. Za obraćanje srca nikad nije kasno, jer Isus nas čeka raširenih ruku, a njegova blizina liječi i najdublje rane.